Madam Registrar, would you please call the case? Gospođo tajnice, molim vas najavite predmet. Tajnica, dobar dan, časni sude, predmet broj IT9514A, tužitelj protiv Tihomira Blaškića. Thank you. Predsjedavajući, hvala. Gospodine Blaškiću, čujete li me na jeziku koji razumijete? Dobar dan, gospodine predsjedniče, čujem vas i razumijem. Thank you. Hvala. Could I have the appearances for... Molit ću stranke da mi se predstave za tužitelja prvo. Tužitelj, dobro jutro, časni sude, za tužiteljstvo Norman Farrell, gospođa Mary Ursula Kind, gospođa Michelle Jarvis i gospođa Susan Grogan. Hvala. Predsjedavajući, hvala. Molit ću za žalitelja. Žalitelj, dobro jutro, časni sude, gospodine predsjedniče. Za žalitelja Russell Heyman i Anto Nobilo. Predsjedavajući, hvala. The appeals chamber is here today. Žalbeno vijeće danas zasjeda kako bi izreklo presudu po žalbi u predmetu tužitelj protiv Tihomira Blaškića. Suđenje u ovom postupku započelo je 24. lipnja 1997. a raspravno vijeće jedan ovog suda izreklo je svoju presudu 3. ožujka 2000. godine. Žalitelj Tihomir Blaškić izjavio je žalbu na presudu 17. ožujka 2000. godine. Ovaj predmet odnosi se na zločine koji su počinjeni tokom sukoba između Hrvatskog vijeća obrane i vojske bosanskih muslimana u dolini Lašve u Srednjoj Bosni, i to u razdoblju od svibnja 1992. do siječnja 1994. godine. Žalitelj Tihomir Blaškić bio je zapovjednik oružanih snaga HVO-a u Srednjoj Bosni u vrijeme kada su izvršeni predmetni zločini. Raspravno vijeće je žalitelja osudilo na temelju 19 točaka koje se navode u drugoj izmijenjenoj optužnici za krivična djela do kojih je došlo u općinama Vitez, Busovača i Kiseljak. Te točke obuhvaćale su kršenja članova 2, 3 i 5 statuta Međunarodnog suda. Žalitelju je osuđujuća presuda izrečena na temelju člana 7.1 statuta za izdavanje naređenja u vezi s predmetnim zločinima. Raspravno vijeće je u dispozitivu presude osim toga izjavilo da, citiram, u svakom slučaju on je kao nadređeni propustio poduzeti potrebne razumne mjere kojima bi se spriječilo počinjenje zločina ili kaznili počinitelji, kraj citata. Stoga je raspravno vijeće žalitelja osudilo i na temelju člana 7.3 statuta. Raspravno vijeće izreklo jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 45 godina. Sljedeći praksu Međunarodnog suda neću čitati tekst presude po žalbi, već samo dispozitiv. No prije no što to učinim, prvo ću sažeti pitanja o kojima se rješavalo u žalbenom postupku te obrazloženja i zaključke žalbenog vijeća kako biste vi, Tihomire Blaškiću, zajedno s javnošću znali razloge za odluku žalbenog vijeća. Naglašavam, međutim, da je ovo samo sažetak i da on ni na koji način ne predstavlja dio presude žalbenog vijeća. Jedini mjerodavan prikaz zaključaka žalbenog vijeća jest u pisanoj verziji presude koja će biti dostupna danas po završetku ove sjednice. Zbog složenosti žalbe u ovom postupku, sažetak presude koji ću sada pročitati duži je od uobičajenih sažetaka. Za ovaj žalbeni postupak karakteristično je da je dostavljena ogromna količina dodatnih dokaza. Do toga je između ostalog došlo uslijed nedostatne suradnje Republike Hrvatske u to vrijeme i zbog zakašnjelog otvaranja arhiva Republike Hrvatske, što je učinjeno
tek nakon smrti bivšeg predsjednika Franje Tuđmana 10. prosinca 1999. A zbog čega se strane u ovom postupku tim materijalima nisu mogle koristiti tokom suđenja. Tokom žalbenog postupka žalitelj je dostavio 4 podneska po pravilu 115 pravilnika o postupku i dokazima Međunarodnog suda. Tim podnescima on je tražio da se u spis uvrsti preko 8000 stranica materijala kao dodatnih dokaza. Prvi podnesak u vezi s dodatnim dokazima dostavljen je u siječnju 2001. godine, a posljednji u svibnju 2003. Nakon dostavljanja 4. i posljednjeg podneska po pravilu 115 žalioca i opozitnih materijala tužitelja u vezi s tim podneskom, žalbeno vijeće je donijelo svoju odluku u vezi s dodatnim dokazima u listopadu 2003. Vijeće je konstatiralo da u okolnostima ovog predmeta ne bi bilo opravdano ponoviti suđenje. Odlučilo je u spisu vrstiti 108 dokumenata, te je slijedom toga i nekoliko svjedoka saslušano u dokaznom postupku u okviru rasprave o žalbi, koja se odvijala od 8. do 11. prosinca 2003. nakon čega su uslijedila završna izlaganja od 16. do 17. prosinca 2003. Žalbeno vijeće je na propisan način razmotrilo izvedene dokaze, uključujući i dokaze iz spisa sa suđenja, dodatne dokaze koje je predložio žalitelj i opozitne dokaze koje je izveo tužitelj. Žalitelj Blaškić iznio je nekoliko osnova za žalbu u ovom predmetu. U vezi s mjerodavnim pravom, on navodi pravne greške u vezi s članovima 2, 5 i 7 statuta. Osim toga, navodi i da mu je uskraćen redovni zakonski postupak i temeljem druge izmijenjene optužnice i kršenjem pravila 68. Što se tiče činjeničnih zaključaka raspravnog vijeća, žalitelj navodi da su počinjene greške u vezi s njegovom odgovornošću za zločine počinjene u Ahmićima, drugim dijelovima općine Vitez, u općini Busovača i u općini Kiseljak. Tvrdi također da je došlo do činjeničnih grešaka i u odnosu na njegovu odgovornost za zločine u vezi sa zatočeničkim centrima. Žalitelj se također žalio i na kaznu. The appeal chamber. Žalbeno vijeće ima prava razmatrati osnove koje se tiču pravnih grešaka, čime se obezvređuje presuda raspravnog vijeća, ili činjenične greške koje su dovele do nepravde. U ovom slučaju vijeće je trebalo, odnosno imalo razloga razmotriti standard preispitivanja presude po žalbi u odnosu na zaključke koje je sporila samo obrana, budući da tužitelj nije uložio žalbu. Kada je žalbeno vijeće suočeno s navodnom činjeničnom greškom, a da pri tome se primijenio pogrešan pravni standard, žalbeno vijeće može artikulirati, odnosno navesti koji je ispravan pravni standard i revidirati relevantne zaključke raspravnog vijeća na taj način. Može na taj način ne samo ispraviti pravnu grešku, već primijeniti i ispravni pravni standard na dokaze koji su sadržani u spisu sa suđenja, ako nema dodatnih dokaza, te može utvrditi da li se vijeće uvjerilo van razumne sumnje u pogledu činjeničnih zaključaka koje je sporila obrana. Što se tiče činjeničkih grešaka, standard koji primjenjuje žalbeno vijeće je standard razumnosti, odnosno da li zaključak o krivici van svake razumne sumnje je zaključak do kojeg bi došao razumni sud. Žalbeno vijeće ima na umu i to da kod utvrđivanja da li je raspravno vijeće
postupilo razumno ili ne, ono neće tek tako, odnosno olako, preinačiti zaključke u vezi s činjenicama do kojih je došlo raspravno vijeće. Vijeće se stoga slaže sa žalbenim vijećem koje je izjavilo u predmetu Kupreškić sljedeće. Kada se žalbeno vijeće uvjerilo da je raspravno vijeće donijelo zaključak na osnovi dokaza koji se ne bi mogli prihvatiti od strane razumnog suda ili kada je dokaz u potpunosti pogrešno procijenjen, ono će preinačiti osudu budući da po takvim okolnostima nijedan razumni sud ne bi se uvjerio van razumne sumnje da je optuženi sudjelovao u kriminalnom ponašanju. Žalbeno vijeće smatra da nema razloga da se otkloni od standarda koji je ovdje naveden. Taj standard je ispravan i bit će primijenjen u ovoj presudi. Što se tiče činjeničnih grešaka na temelju dodatnih dokaza koje su ponuđeni tokom žalbenog postupka, pravilo 117 pravilnika predviđa da žalbeno vijeće izriče presudu na osnovu žalbenog spisa i dodatnih dokaza koji su izvedeni pred njim. Ovaj standard preispitivanja nadopunjuje standard preispitivanja koji je primijenilo žalbeno vijeće u predmetu Kupreškić, odnosno da li razumni sud o činjenicama je mogao biti uvjeren van razumne sumnje u vezi s predmetnim pitanjem. Taj test je sljedeći, citiram, test koji se ima primijeniti od strane žalbenog vijeća kada vijeće mora odlučiti da li će potvrditi ili preinačiti osudu ako su izvedeni dodatni dokazi pred vijećem je sljedeći. Da li je žalitelj pokazao da ni jedan razumni sud ne bi mogao van razumne sumnje doći do zaključka u vezi sa predmetnim pitanjem. Žalbeno vijeće u ovoj situaciji, dakle u predmetu Kupreškić, nije odlučivalo o tome da li se ono uvjerilo van razumne sumnje u vezi sa donesenim zaključcima. I doista to nije ni trebalo učiniti, jer je ishod u toj situaciji bio takav da nijedan razumni sud ne bi došao do zaključka o krivici. Međutim, ukoliko u datom predmetu je rezultat takav da je zaključak da bi određeni razumni sud mogao doći do zaključka o krivici van razumne sumnje, žalbeno vijeće smatra da kada ono mora ocjenjivati dokaze sa suđenja zajedno sa dodatnim dokazima, u određenim slučajevima u svjetlu ovog novo izrečenog pravnog standarda, ono mora u interesu pravde uvjeriti se i to van razumne sumnje u vinost, odnosno krivicu optuženog, prije no što će potvrditi osudu na žalbenom postupku. Žalbeno vijeće naglašava da u tim slučajevima, ako bi trebalo primijeniti niži standard, onda bi rezultat bio taj da ni na prvom stupnju, ni na žalbi, bi zaključak o krivici na temelju ukupnih dokaza predmeta ocijenjen u svjetlu ispravnog pravnog standarda bio donesen od strane vijeća van razumne sumnje. Da zaključimo, kada žalbeno vijeće mora rješavati o navodnoj pravnoj greški u procesu utvrđivanja činjenica i kada mora rješavati o pravnim greškama, postoje dvije faze. Žalbeno vijeće će primijeniti ispravni pravni standard na dokaze sadržane u prvostupanjskom spisu i utvrditi da li je i samo uvjereno van razumne sumnje u zaključak o krivici na temelju prvostupanjskog spisa. Ako nije u to uvjereno, onda i nije potrebno daljnje ispitivanje tog pitanja s pravnog stajališta. Međutim, ako je žalbeno vijeće
primjenivši ispravni pravni standard na dokaze sadržane u prvostupanjskom spisu i samo uvjereno van razumne sumnje u zaključak o krivici, ono će nastojati utvrditi da li je u svjetlu prvostupanjskih dokaza i dodatnih dokaza prihvaćenih u žalbenom postupku i da li je uvjereno van razumne sumnje u zaključak o krivici. Ovaj standard preispitivanja nadopunjuje standard preispitivanja presude koji je primijenilo žalbeno vijeće u predmetu Kupreškić. Ja ću sada detaljno iznijeti zaključke žalbenog vijeća u vezi sa svakim osnovom za žalbu. Prvo, navodne pravne greške u vezi s članom 7 statuta. Prvo ću se osvrnuti na član 7.1. Žalitelj osporava standarde iznesene u prvostupanjskoj presudi u vezi s oblicima kriminalnog sudjelovanja na temelju člana 7.1 statuta. Žalitelju nije izrečena osuđujuća presuda za planiranje ili poticanje na zločine. Pitanje koje se postavlja žalbenom vijeću jest da li je standard za mens rea koji je niži od direktnog umišlja primjenjiv za izdavanje naređenja prema članu 7.1 statuta. U ovom slučaju, u ovom predmetu, pretresno vijeće je u paragrafu 474 svoje presude formuliralo sljedeći standard, citiram. Svatko tko naređujući neki čin zna da pri tome postoji rizik da budu počinjena krivična djela i taj rizik prihvaća, pokazuje razinu namjere koja je dovoljna, eventualni umišljaj, u francuskom originalnom tekstu bio je to le dol eventuel, da bi se ustanovila njegova odgovornost za naređivanje, planiranje ili poticanje na počinjenje tih zločina. Iako je raspravno vijeće navelo da je ovaj standard iz paragrafa 474 već objašnjen ranije u tekstu presude, kada se pregledaju prethodni paragrafi koji se odnose na pravne elemente člana 7, vidljivo je da raspravno vijeće to zapravo nije učinilo. Standard koji se iznosi u paragrafu 474 formuliran je u drugim paragrafima prvostupanjske presude, pri čemu se koriste drugačiji izrazi. Nakon što je proučilo pristupe kako u nacionalnim sistemima, tako i u prethodnim predmetima na Međunarodnom sudu, žalbeno vijeće smatra da formulacije raspravnog vijeća u odnosu na element mens rea za izdavanje naređenja prema članu 7.1 statuta nisu bile ispravne. Znanje da postoji bilo koji oblik rizika, ma kako malen on bio, nije dovoljno za nametanje krivične odgovornosti za teška kršenja međunarodnog humanitarnog prava. Raspravno vijeće nije preciziralo koji stupanj rizika valja dokazivati. Doista čini se da bi prema standardima raspravnog vijeća svaki vojnik zapovjednik koji izdaje neko naređenje bio krivično odgovoran, budući da uvijek postoji mogućnost da dođe do kršenja prilikom provođenja naređenja. Žalbeno vijeće konstatira da osoba koja naređuje da se nešto počini ili ne počini, uz svijest da postoji znatna vjerojatnost da će prilikom izvršenja te zapovjedi biti počinjen neki zločin, ima traženi element mens rea za utvrđivanje odgovornosti prema članu 7.1 na osnovu izdavanja takvog naređenja. Izdavanje naređenja uz takvu svijest mora se smatrati prihvaćanjem tog zločina. Žalitelj je također osporio i zaključke raspravnog vijeća u vezi s nužnim elementima actus reus i mens rea za pomaganje i podržavanje. U ovom slučaju raspravno vijeće je ispravno slijedilo standard izložen u prvostupanjskoj presudi u predmetu Furunđija u vezi s elementom actus reus za pomaganje i podržavanje.